U ponudi za Renault Talisman su i dva dizel motora najnovije generacije izvedenice motora 1.6 dci. Verzija s jednim turbopunjačem razvija snagu od 96 kW i veliki zakretni moment od 320 Nm. Dolazi u kombinaciji s ručnim ili automatskim mjenjačem s 6 brzina verzija s dva turbopunjača snage 118 kW s maksimalnim zakretnim momentom od 370 Nm dolazi u kombinaciji s automatskim EDC mjenjačem s šest brzina Ti motori sadrže najbolju dostupnu tehnologiju za smanjenje potrošnje goriva i emisija CO2 a istodobno jamče užitak u vožnji